Hvala ti, Anita, što si se odazvala mom pozivu. Radujem se pozivu i jedva čekam da krenemo. Htjela bi danas u našem razgovoru pokazati jedan vrijedan alat, nadam se koristan svima koji će nas gledati. Evo, ti si mi ispričala da bi htjela što? Pa, htjela bi nekako svoju jutarnju rutinu prebaciti na što ranije dizanje. 3 dana u tjednu se uspijem dići oko 4-5, no 2 dana još u radnom tjednu ne. I to mi je cilj da 5 dana se što ranije dižem, a da onda subotu i nedjelju mogu kad hoću. Vjerujem da ljudi koji će nas gledati misle 3 dana uspijeva, wow! No, ti kad bi uspjela da to bude baš svaki radni dan, da slijediš tu rutinu kako si poželjela, što bi to tebi donijelo? Pa iskreno, produktivna jesam. Naravno, nije problem u produkciji ili kako iskoristiti dan, nego mi je problem kako iskoristiti sunce i baš dan kao dan, pošto znam često kasno dolaziti doma. Aha. I kad bi ti se dizala ranije, kako onda tvoj dan izgleda u ove dane kad se uspiješ dići tako rano kako želiš? Pošto sam ja tip za spavanje 11 do 7, to je nekako najidealnije, onda moram ići oko 10, 9:30-10 spavat da bi se digla oko 4-5. I to je trik kojim se služim, znači popravim si noćnu rutinu da bi jutarnja bila ok. Ako te ja dobro razumijem, zapravo sve što bismo mi trebali tebi pomoći da ti svaki dan u 10 legneš u krevet. Tako je. I kad bi ti na vrijeme išla spavati, misliš da ti ne bi bio problem da se redovito dižeš? Tako je, ja trebam pobijediti sebe i svoju noćnu rutinu da bi postigla imati dobru jutarnju. Pa što tebe u ove dane kad u 10 ne odeš spavati, što te spriječi? Kako to da ne odeš? Pa spriječe me određene navike. Prvo ostajanje duže na poslu, onda i TV, YouTube, Netflix, što god. I svjesna sam da moram te navike malo još skratiti i promijeniti da bi se onda i ta 2 dana mogla ujutro dizati. Ali kako je to u meni, ostalo još iz djetinjstva ta mogućnost gledanja televizije do 12:01, ali prije sam bila puno mlađa i mogla sam puno manje sati spavati, a sad mi tijelo traži 7. Dobro. I ti bi voljela da svaki dan u 10 budeš u krevetu? Voljela bi, ne kažem da sam nesretna, ali to mi je cilj. Dobro. Što misliš da bi ti usvajanje te rutine, osim toga da iskoristiš sunce, kao što si rekla, ima li još nešto što ti je važno u vezi toga? Što još misliš da je vrijednost toga da zaista uspostaviš tu novu rutinu? Pa mislim da u ovim zlatnim, ne zlatnim, nego srednjim najboljim godinama, da sve žene trebaju voditi računa o svojim hormonima, o svom zdravlju i u snu kao prioritetu. S obzirom da ti je zdravlje toliko važno, da li ti je dovoljno važno da napraviš plan, recimo da uvečer oko 7, 8, kad već, isplaniraš kako ćeš provesti zadnja 2 sata u danu, tako da u 10 odeš spavati? Ma draga Gogo, ja ti to sve isplaniram, ali nekad više, nekad manje uspješno. Jer je moj genetski kod takav da sam nekad davno mogla do 11-12 gledati jedan filmove, a sad tijelo traži 7 sati sna. I onda nekad ga se držim, nekad ne. Nekad pobjedim sebe, nekad ne. Ono što bih ja rekla da 2 dana u tjednu koje se ne uspiješ držati, nadjača jedna druga vrijednost, a to je tvoja ljubav prema filmu, prema nekom sadržaju koji ti isto tako važan. Edukativnom, tako je. Pa možda za tebe ovog časa taj balans da 3 dana imaš tu rutinu, a 2 dana odvojiš za ipak pogledati dobar film ili neke druge stvari koje su ti važnije u ovim večernjim satima, možda dovoljno dobar za tebe? Pa mislim da je ovo odlična kombinacija, ali kako ja uvijek težim boljem i savršenijem, evo ovo mi je bio izazov pa sam ti htjela postaviti to pitanje. Ono što je možda još jedna stvar o kojoj možeš razmisliti, da li bi to da si 5 dana, da si dosljedna u svemu tome, zaista bilo bolje za tebe? Da li bi bila sretnija? Da li bi bila sretnija? Da li bi bila uistinu zdravija? Znači, da li je to zaista nešto što utječe na tvoje zdravlje? Da li bi zaista imalo više energije? Ili bi možda to što si uskraćuješ neke druge stvari imalo i neki negativan efekt na tebe? Pa evo, moj savjet da prvo procijeniš
taj stav koji trenutno imaš da bi ovaj novi način zaista bio bolji za tebe. Hvala ti, Gogo. Možda da, a tu su još i ova 2 dana vikenda kao bonus dani. Razmislit ću. Hvala ti i poraditi na tome. Ja se nadam da ćeš poraditi uživati. ili prihvatiti. Hvala ti. Naše vrijednosti. Kad u želji da postignemo što više, zaboravimo da imamo i vrijednosti koje nas potiču da se opustimo, da uživamo u lijepim stvarima i u borbi da bismo bili što bolji, zaboravimo misliti i na jedne i na druge. Birajte pažljivo svoje ciljeve, živite život punim plućima i onakvi kakvi jeste. I pratite me i dalje.